I drugo pitanje, evo u posljednjih nekoliko tjedana provlači se kroz medije da zapravo nudite suradnju Hrvatskoj demokratskoj zajednici, ali je uvjetujete da ne mogu biti manjinci iz redova srpske nacionalne manjine. Pa komentar. Odlučno to osporavam, nešto tako bi nazreo da je čak i gospodin Plenković pomislio, dakle, apsolutno je riječ o zavaravanju ili samo zavaravanju. Jedini kontakt koji smo mi imali i spominjanje HDZ-a u tom smislu je bilo putem odgovora na pitanje isključujemo li suradnju sa HDZ-om, gdje je odgovor bio ne. I to je točka. To smo rekli za sve druge stranke osim SDSS-a i Možemo koje smo stavili po strani. Dakle, apsolutno pretendirati i ići u smjeru da Domovinski pokret se nudi HDZ-u, ne pada nam na pamet. Vi ste jučer svjedočili jednoj žustroj raspravi i stavovima koji su sve samo ne prijateljski. Čak smo utemeljeno govorili o izdaji nacionalnih interesa. Jednako tako smo proljeto stražili smjenu premijera, ne zato što nam se ne sviđa Andrej Plenković, pardon, kao osoba, imenom, prezimenom. Nemamo tu uopće ne subjektivna promišljanja, o tome zadržavamo za sebe, ali iz aspekta gašenja rafinerije u Sisku, izvoza sirove nafte, apsolutno je čovjek trebao odstupiti davnih dana i više nije smio biti na ovoj dužnosti, a onda ajmo dalje o Grlić Radmanu, Banožiću i plejadi ministara, tako da apsolutno su ovo neutemeljene priče.